Husari imaju godišnju skupštinu, grad pomaže i tu udrugu kao i druga, je li tako? Pa upravo tako. Dakle, 2008. godine funkcioniralo je još poglavarstvo i na 55. sjednici, lako se pamti jer je broj 55, grad Bjelovar na sjednici poglavarstva donio odluku o formiranju povijesne postrojbe Bjelovarski graničari Husari kao uspomenu na sjajnu vojničku i konjaničku tradiciju Bjelovara i bjelovarskog kraja. Svih proteklih godina, dakle prije 2008. godine, bilo je prigovora da Bjelovar nema ništa što bi bilo povijesno, što bi bilo tradicijsko i što bi zapravo ukazivalo na tu sjajnu povijest Bjelovara i šireg ovog područja. Zato smo donijeli odluku o formiranju povijesne postrojbe Bjelovarski graničari Husari. Za vrlo mali broj godina ova povijesna postrojba, naši bjelovarski husari, su se toliko pozicionirali u svijesti građana Bjelovara, Bjelovarsko-bilogorske županije pa i Hrvatske, da su sva važna događanja u Bjelovaru i u našoj županiji, a i brojna važna događanja u Hrvatskoj, nezamisliva bez bjelovarskih graničara Husara. Napravili smo jedan iskorak da su i uveženi konji pasmine Gidran, tako da naši graničari sjajno izgledaju u svojim povijesnim oderama, koje su replike, dakle prave tradicijske, koju je šivalo Hrvatsko narodno kazalište iz Varaždina. Svi konji kao jedan i zapravo naša povijesna postrojba u Hrvatskoj sad predstavlja nešto što je dragocjeno, vrijedno, što čuva domoljublje i što čuva tradicije. Često puta se naši graničari, husari, povijesna postrojba zove prije povijesnih postrojbi iz Hrvatske, koje imaju dužu tradiciju i koje se samo čini da su važnije i značajnije i da imaju veći ugled od naše povijesne postrojbe. Ali to je jedna druga tema. Ja ću samo kao dokaz ovog što sam rekao reći i da sinjski alkari za neka zbivanja u Zagrebu traže bjelovarske graničare husare i konje bjelovarskih graničara kako bi manifestacije na kojima sudjeluju bile sjajno izvedene. Svake godine dakako da grad Bjelovar financira kao i ostale udruge povijesnu postrojbu našu, naše husare. Najmanji iznos je to od 130.000 kuna koji izdvajamo iz proračuna. To je tijekom godine i nešto više, obzirom da pratimo i programski i hladni pogon i manifestacije, posebno honoriramo logistički, financijski, dakle najmanje 130.000 kuna na razini godine, ali i znatno više sredstava, zavisno od broja aktivnosti. Ja sam pred vama, poštovani novinari, čiji rad izuzetno cijenim i vas smatram zaista sudom javnosti, dužan izreći zahvalu svim članovima povijesne postrojbe bjelovarskih graničara Husara, jer ti ljudi imaju tijekom godine aktivnosti više nego profesionalne povijesne postrojbe ili neka druga profesionalna društva koja žive od toga i koja dobivaju plaću od te vrste rada. Naši graničari Husari to rade ljubavlju, amaterizam, volja, ali broj nastupa u gradu Bjelovaru, u županiji, u Hrvatskoj i izvan Hrvatske je do te mjere velik da to zapravo nadilazi okvir profesionalaca koji su u radnom odnosu. I zato ide moja zahvala svim bjelovarskim graničarima husarima. Zaključit ću s konstatacijom. Nema manifestacije u Bjelovaru na kojoj nisu husari jer ih svi traže. Koliko su voljeni, koliko ih ljudi cijene, govori podatak. Da bi čak i na privatne fešte građani grada Bjelovara htjeli da dođu naši graničari husari, ali da kako da bi time mi rušili dignitet i autoritet povijesne postrojbe, pa to ne dolazi u obzir, ali opet dobro dođe kao jedan dokaz, kao jedna činjenica da bjelovarske graničare husare svi žele vidjeti, sa njima se slikat, biti sa djecom, odraslim ljudima, starim ljudima, na svim manifestacijama i to je nešto lijepo i dobro, nastavit ćemo to i dalje. Nastavit ćemo to financirati iz grada Bjelovara, idemo sa aktivnostima da sve više mladih ljudi uključujemo u povijesnu postrojbu, što je jako dobro, i time nastavljamo iz dana u dan, iz godine u godinu i nadam se da će tako to biti još dugi niz godina.